sveta hrana za život. Evo me na pustomu mjestu, gospodine. Sve si nas drage volje primio, a sada se dug dan primiče kraju. Govorio si mi o tome da je Bog kralj. Milosrdno si me liječio gdje mi je potrebna terapija. Prilazim ti i savjetujem, otpusti, pošalji. Najbolje da se pobrinem za sebe da pođem tamo gdje su ljudi, tamo gdje su polja, da nađem prenočište u kojem se mogu raskomotiti, da pronađem jelo za sebe. Ali ti imaš svoj zahtjev, daješ mi svoju zapovjed, tražiš da ja ljudima dadnem čime će se nahraniti. A što ja imam? Te kad sve prikupim, bit će neka zaokružena količina biblijskih sedam pet komada kruha, dvije ribe k tome. Nemam nego to. Ili zar da ja pođem i kupujem namirnice za sve te gladne ljude? Pet puta mnoštvo muževa ovdje je i još njihove obitelji. Koliko je to živoga svijeta, koliko duša na okupu. Sada ti prelaziš u svoj spasonosni protunapad preuzimaš inicijativu, pokazuješ opet da si gospodar situacije, da se na tebe mogu osloniti, pokazuješ da si Bog. Zapovjedaš da ih povedemo i pokažemo im mjesto, neka se smjeste za obrok, stotinjak skupina po 50 osoba, kako kažeš, tako ću učiniti na tvoju riječ uzimaš ovu moju bijedu, tako neznatan, a tako velik, tako skroman, a tako silan dar. Gledaš u nebo, gledaš na oca, blagoslivljaš darove, kao što Bog od početka blagoslivlja, a onda i čovjeku daje tu zadaću, tu vlast. Lomiš kruh, kao što ćeš na posljednjoj večeri za pashu učiniti, lomiš zato da te prepoznamo na uskrs, lomiš kruh zato da tako crkva od početka čini. Daješ meni da poslužim ljude, osposobljavaš me da izvršim tvoju zapovjed, dajem im jesti po tvojoj zapovjedi, po tvojemu čudu koje je evanđelist Luka samo jednom ovdje zapisuje. Duše se hrane, glad je utažena, nasitili su se, kao što si bio proglasio, blago nama koji sada gladujemo, jer evo, upravo smo nasičeni. Svi smo se nasitili, kao što je izgubljeni sin žudio zatim da se nasiti, kao što je siroma Lazar žudio zatim da se nasiti. Svi su se nahranili, a Otac Nebeski daje, da i ono što je bilo i preko mjere od kruha koji si razlomio, preostali komadići, zalogaj, budu novo obilje. Puni broj od dvanaest velikih, teških, pletenih košara u kakvima se nosi čista hrana u dom Božiji, za svako pleme Izraelovo pojedna.